Šumarstvo, drvna tehnologija i urbano šumarstvo i zaštita prirode i okoliša definitivno su važne grane koje će imati svjetlu budućnost zbog zelene tranzicije i sve veće osviještenosti ljudi prema ekološkim standardima življenja i života. Fakultet mi se sviđa zbog velikog broja terenskih nastava u kojima vidimo ono znanje koje smo stekli u učionicama iz knjiga, skripti, prezentacije i ostalih izvora i vidimo ga definitivno kako funkcionira u praksi. Na fakultetu vlada jedna ugodna obiteljska atmosfera za koju su definitivno zaslužni naši profesori koji svojim radom i svojom pristupačnošću nude pomoć studentima u svakom trenutku. Fakultet šumarstva i drvne tehnologije odabrao sam zato što objedinjuje biološko i tehničko područje znanosti. Na kraju sam zaključio da će se ipak više fokusirati na dizajn i oblikovanje proizvoda od drva koji nas svakodnevno okružuju.